pred kišu. Autor Ivana Vranjić. Bilo bi dobro da ubrzamo korak, Vera. Gle, nevrijeme se sprema. Osjećam u zraku miris kiše i vjetar smjer mijenja. Gledaj dolje iza brda kako se crni nebo iz livena tinta neispisana. Što bi rekla, reći će kiša. Što bi prešutjela, ostaće u gromu. Pobogu, zašto ne pitaš kako se ugasi ljubav? Ugasila se u meni jednog jutra i više je. Nije bilo ni za sutra. Iscurila po plahtama, pod našim tijelima, bez želje da nas učini sretnima opet. Ona je s nama raskrstila. Bolje da požurimo, Vera, oluja se sprema. Ovdje za nas ničeg više nema. Ne postoji ono čega nema. Doći će netko drugi bolji od mene. Voljeti će te više. Značit ćeš mu više. Požuri, Vera. Evo kiše. Požuri sama i ne plači. Stihove govorila Meliha Miljević.